Neke riblje vrste poput pastrve su dobar indikator je li voda ekološki ispravna ili ne, a endemska mekousna pastrva koja obitava u slivu Neretve jedna je od vrsta koje treba u kontinuitetu proučavati i zaštititi. Kad kažemo endemske, znači da su rasprostranjene na jednom uskom arealu rasprostiranja, znači da imaju negdje prostor rasprostiranja do 300 kilometara. I konkretno kad govorimo o mekousnoj pastrvi, ona je danas, što istraživanja sva pokazuju, u biti ostala ograničena samo na dio nizvodno od Mostara i uzvodno od Konjica. Upravo gledajući kroz povijest istraživanja, ona je naseljavala cijeli sliv rijeke Neretve, međutim izgradnjom hidroakumulacija i nekako stvaranje jezera u biti u tom srednjem dijelu, promijenili su se ekološki uvjeti samih staništa i samim tim te endemske vrste ostale su ograničene samo na pritoke i na određene dijelove toka rijeke Neretve. Pritoci koji su često krške ponornice su idealni za razvoj endema, koji su ujedno osjetljivi na promjene. Godinama se provode poribljavanja vrstama koje prirodno ne pripadaju ovome području. Samim time dolazi do križanja ili čak potiskivanja domaćih vrsta. Pojava štuke u delti Neretve i tako dalje. Znači možda je to neko nesvjesno ili sa malo znanja donio pa ono da se pohvali da imamo neku veliku ribu, ali znamo da ona uništava sve pred sobom. Zato su nužne edukacije za ribolovna društva kako bi znali uopće kakvim ribljim fondom raspolažu i što se može izlovljavati te koliko. Moramo znati da su bez obzira kakva je ukupna situacija, da su te udruge ribolovne u Bosni i Hercegovini vrlo brojne. Brata se najde sa cifrom da je blizu 20.000 ribolovaca koji su aktivni članovi. Ako govorimo ovdje u području sliva rijeke Neretve i Cetine koju mi najviše istražujemo i ako radimo na području cijele Bosne, znači ovdje postoji jedan entuzijazam kod tih ribolovnih udruga i ja stalno postavljam pitanje kad ljudi kažu da nešto nije redu, šta bi bilo recimo da nema tih udruga i tih ljudi koji su zaljubljenici. Nekako u budućim mjerama važno za poduzimanje upravo to kontinuirano praćenje, jedan kontinuirani slijed da znamo u biti gdje su te vrste, koja su njihova staništa, šta preferiraju, te nekako se kroz znanstvena istraživanja usmjeriti na način kako ih očuvati. Slivno područje Neretve zauzima 25% vodenog potencijala u BiH i njegovo bioekološko stanje je za sada dobro. No mnoštvo razina nadležnosti usporava sve navedene aktivnosti, ali bez kontrole onečišćenja i gradnje, dugoročno posljedice mogu biti nepovratne.